U Slovenskom domu u Zagrebu, a potom i atriju Sisačkog Velikog Kaptola, premijerno je prikazan novi dokumentarni film scenaristice i redateljice Nade Prekačin u produkciji Laudato televizije, Smrtna kazna streljanjem. Kad je u studenom 1941. godine s obitelji stigao u Sisak, dr. Antun Najžar, podrijetlom Slovenac iz Struja, nije ni slučio da najteži dani njegova života tek slijede. Grad na Kupi u lipnju 1942. udomio je na stotine ratom traumatizirane i teško bolesne djece, koja su premještena iz područja ratnog djelovanja. Zdravstvenu skrb za tu djecu mjerodavne institucije NDH povjerile su upravo pedijatru Antunu Najžaru. U svakom zlu ima i neko dobro, pa tako doba korone zapravo sam se zatekla da razmišljam o tome kako je bilo ljudima koji su u Drugom svjetskom ratu, kada je bilo najteže, zbrinjavali djecu, jer sam prethodno radila dokumentarni film Dječje prihvatilište Sisak i posebno mi je pozornost privukao dr. Antun Najžar, koji je bio zadužen kao liječnik, kao pedijatar za tu djecu. Film govori o tragičnoj sudbini čovjeka koji se zatekao u ratnom vihoru. Unatoč golemoj brizi i nadljudskim naporima, koje je kao šef dječjeg prihvatilišta Sisak poduzimao kako bi im se pružila potrebna skrb, komunističke su ga vlasti optužile za nemar prema djeci, ali i logorašima koji su u vrijeme rata bili u Sisku. Mnoga pisma potpore, koja su sudu slali udomitelji djece i bivši logoraši, svjedočili su istinu koja je bila suprotna od komunističkih optužbi. Tadašnje vlasti napredno su donijele presudu smrtne kazne streljanje. Svrha ovog filma koji govori o suđenju doktoru Najžaru, dakle koje je bilo unaprijed napisano, dakle on je jednostavno morao biti zbrisan s lica zemlje, je da podsjetimo da je prošlo 30 godina u kojoj imamo samostalnu i neovisnu demokratsku Hrvatsku i da još uvijek ti strašni komunistički sudovi zapravo nisu ukinuti. Doktor Najžar nije jedini, ali evo s ovim želimo podsjetiti da je vrijeme da se donese zakon po kojem će se ti sudovi konačno ukinuti. Sve što je bilo moguće napraviti u tim ratnim prilikama, one su potpuno drugačije od današnjih. Znači jedna opća siromaštvo, neimaština, medicina i zdravstvo 100 milja unazad. Treba samo prisjetiti da nije bilo ni antibiotika uopće u tom vremenu. Da je taj čovjek napravio sve što je bilo moguće u datim uvjetima, da ta djeca nisu bila diskriminirana u pogledu dobivanja zdravstvene skrbi odnosno na ostalu populaciju. Biskup sisački Vlado Košić istaknuo je kako su za potrebe zbrinjavanja djece na poziv blaženog Alojzije Stepinca bili uključeni svećenici, časne sestre, kao i mnogi vjernici koji su udomili nezbrinutu djecu. Preko 1000 djece nažalost je preminulo tijekom boravka u Sisku usprkos svim naporima. Biskup Košić naglašava da je ipak preko 6000 djece spašeno, te da je to velik ponos za grad Sisak. Zato mi je drago da se ta istina, a koja je važna da bi uopće se shvatio i sam Drugi svjetski rat, ali onda i uloga nadbiskupa Alojzija Stepinca, koga mi ovdje posebno poštujemo, i baš zbog te akcije spašavanja te kozaračke djece, evo možemo reći da je on stvarno velik primjer herojske ljubavi prema bližnjemu. Osvrnuvši se na riječ iz Biblije, istina će vas osloboditi, producentica filma Ksenija Abramović naglasila je kako istina, ljepota i dobrota mogu mijenjati svijet. Madre Angelica, utemeljiteljica najveće katoličke globalne mreže na svijetu, znala je često puta govoriti i reći: nije bitno jeste li 5 ili 105 godina stari, važno je to da vas je Gospodin stavio u vrijeme u kojem jeste, u prostoru u kojem jeste, i da vam je zadaća mijenjati svijet. Evo tako i mi sa svim našim filmovima, pa i ovom o doktoru Antunu Najžaru, želimo svjedočiti za istinu. Želimo da ona prava istina, ne montirana, nego jedina istina, izađe na vidjelo. Evo u toj našoj nakani i želji da mijenjamo svijet na bolje, želimo pozvati i sve naše gledatelje, naše vjerne gledatelje, gledatelje naše i vaše televizije, da nas i dalje podržavaju na način na koji mogu, a svakako da mole za nas, jer molitva je ta koja čini čudesa, a Laudato se lagano približava nacionalnoj koncesiji. Naša velika želja je doći u svaki hrvatski dom i vjerujemo da zajedno možemo više.